Videokonferencijom sa osnovnom školom Dragutin Tadijanović iz Vukovara, osnovna škola Matko Vuković obeležila je Dan maternjeg jezika. Nastava se u obe škole odvija i na srpskom i na hrvatskom jeziku, a đaci i sa jedne i sa druge strane granice pripremili su recitacije i čitali sastave kako bi ukazali na značaj očuvanja svog maternjeg jezika. Meni je važno čuvati maternji jezik zato što svako ima neki svoj jedinstveni maternji jezik. To je nekako trebamo negovati i čuvati uvijek zato što prosto to je to što nas sve nekako čini jedinstvenim. Vrlo je važno, kao što znate, čuvati svoj materinski jezik i kako bi se sačuvali i kako bi druga djeca znala isto taj jezik i čuvali ga, jer to je vrlo važno da čuvamo ono čega podsjećamo. Upravo što u školama imamo jezike nacionalnih manjina, baš ću čitati o tome koliko zapravo ima u Srbiji đaka koji pohađaju tu. Treba čuvati jezik, brinuti o njemu. Saradnja sa školom iz Vukovara odličan je primjer kako se maternji jezik neguje u porodici, kako se širi bogatstvo zajednice i prijateljstvo, a istovremeno pokazuje jednakost i poštovanje svakog jezika, poručuju škole. Važno je čuvati maternji jezik jer sve potiče iz maternjeg jezika, tako se čuvaju koreni, tako se čuva poreklo, tako se čuva identitet svakog pojedinca, a samim tim se upoznaju i drugi jezici. Ako ne znate svoj da volite i ako ne poznajete svoj i ne možete ga voleti, ne možete onda ni druge poštovati. Tako da je to od izuzetnog značaja. Naravno, time razvijate i kulturu i obrazovanje i intelekt. Zato je, naravno, jezik bitan, odnosno dobro ga poznavati. A kako ćete ga upoznati? Pa negujete ga prvenstveno u porodici, zatim u školi, zatim ga negujete tako što čitate kroz razgovor i prateći određene vrste emisija. Nastava na hrvatskom kao maternjem u osnovnoj školi Matko Vuković odvija se poslednjih 15 godina, a kako profesorica Mirjana Crnković ističe, to je važno jer se time čuva identitet naroda. Važna nam je i ova saradnja sa Vukovarom jer su oni također škola koja ima nastavu na jeziku nacionalne manjine, odnosno na srpskom jeziku, pa se onda to uvijek razmijenjuju razne iskustva i surađivali smo sa ovom školom, nekako nas uvijek vraća na njih preko raznih projekata i preko korijena s kojima smo se povezivali sa uredom za Hrvate izvan Hrvatske i dolaze nam često za Svetog Savu, recimo oni, tako da s njima već dugo surađujemo. Ovo je prvi put da smo se odlučili preko Dana maternjskog jezika s njima stupiti i suradnju. Dan maternjeg jezika obeležava se 21. februara u cilju promovisanja jezičke kulture i raznovrsnosti kao i više jezičnosti.